U trećoj epizodi serije Yandaki Oda situacija postaje sve vatrenija. Fikret, Sevgin sadašnji muž, je konstantno ispituje u kakvim je odnosima s bivšim mužem i da li još uvijek misli na njega. U drugoj sceni Sevgi je u raspravi sa kćerkom Selale oko udarica Fikreta, gdje je kćerka ubijeđena da to čini samo da bi njenog oca napravila ljubomornim. Dok se raspravljaju, ne znaju da ih Fikret sve prisluškuje ispred ulaza u sobu i počinje da sumnja u Sevgi. Da li se rađa nova ljubav između Selale i Tajlana koji spavaju u susjednim sobama, ostaje nam da vidimo. Dolazi u njegovu sobu i budi ga kako bi zajedno otišli kod njegove djevojke Sinten, kako bi joj ona objasnila da ne želi ništa da ima s njenim dečkom i da je on posljednja osoba na planeti koju bi poljubila. On joj tu govori da pretjeruje, te Sinten postaje sve ljubomornija i ne može da podnese da njih dvoje spavaju u istoj kući u sobama jedna pored druge. Na vratima kuće u kojoj je Sevgi se pojavljuje kurir s buketom cvijeća za nju i porukom koja je ispala na pod zajedno sa vaznom koju su služavke ispustile šokirane kada je rečeno za koga je cvijeće. Nurđihan i Fikret opasno sumnjaju u Sevgi i njeno ponašanje. Nurđihan pita ko je poslao cvijeće, da bi Sevgi, svjesno da to radi njen bivši muž, odgovorila kako to vjerovatno šalju prijatelji da ju čestitaju na vjenčanju i vješto se izvlači iz cijele situacije. Nakon toga Sevgi odlazi kod bivšeg supruga kako bi se obračunala zbog tog čina, ali ne zna da je pomno prate Fikretovi ljudi i da mu javljaju svaki njen korak, te da je došlo u vilu bivšeg supruga. Fikret se pojavljuje ispred vile i slijedi pakleni susret. Posljednje scene su Selale i Tajlan u zagrljaju, gdje mu ona govori da oni ne treba da ispaštaju za grijehe svojih roditelja, jer nisu grijesi svojih roditelja. Svakako da je ova epizoda puna uzbudljivih događaja i da se situacije dodatno komplikuju, zato ne propustite treću epizodu koja izlazi uskoro. Ukoliko već niste, pretplatite se na naš kanal i lajkujte ovaj video za još zanimljivih serija. Hvala na gledanju.